Općinsko vijeće Lukovac kao pregovaračko tijelo građana ostvaruje svoju funkciju vršenjem poslova iz svoje nadležnosti utvrđenim federalnim zakonom o principima lokalne samouprave i statutom općine na način određen poslovnikom o radu vijeća, a u skladu sa programom rada koji su vijećnici na posljednjoj sjednici vijeća i usvojili. Ovaj dokument, pored vijećnika, u općinskom vijeću kreiraju javne ustanove i preduzeća čiji je osnivač općinsko vijeće, zatim vijeća mjesnih zajednica, kao i svi građani koji putem službe općinskog vijeća mogu predložiti teme koje će biti predmet rasprave na sjednicama općinskog vijeća. Kako istakao predsjedavajući Mehmet Suljić, programom rada za 2017. godinu utvrđeni su okvirno jednogodišnji poslovi i zadaci općinskog vijeća. Ono je nam nominirano praktično u 61 tačku ili 61 pitanje uz propisanu proceduru predlaganja i preciznim određivanjem onih koji će biti obrađivači. Ukupnu tu problematiku podijelili smo u 4 kvartala i ona, kada se sveukupna ta problematika separiše, može se podijeliti praktično u 3 oblasti, kao što je oblast izvještaja i informativnog karaktera brojnih preduzeća i javnih ustanova čije izvještaje o radu, planove rada i ono sve što prati tu problematiku mi treba da usvajamo. Onda jedan predlog brojnih odluka i razmatranje, donošenje isti, kao što su odluke imovinske pravne prirode, odluke o dodjeli općinskih priznanja, prijedlozi i kriteriji za raspodjelu sredstava za kapitalne projekte, investicije i tako dalje, te brojne pitanja zakonske regulative koji su u nadležnosti ovog općinskog vijeća. Program rada, kako navodi predsjedavajući Suljić, ostaje otvoren za sve nove inicijative i građana i političkih subjekata koji se budu nametali u datom aktuelnom trenutku. Program rada nije zatvoren dokument, otvoren je za sve ideje i sve druge inicijative koje će učiniti rad ovog vijeća učinkovitijim i boljim za sve građane. Pored planiranih tema u 2017. godini bit će razmatrani i nacrti zakona i drugih materijala upućenih od strane viših nivoa vlasti u cilju sprovođenja javnih rasprava ili zauzimanja stavova po istima, ali će razmatrati i drugi materijali predloženi od strane predlagača koji nisu obuhvaćeni ovim programom, a značajni su za funkcionisanje izvršne i zakonodavne vlasti i u interesu građana općine Lukovac.